Osječka gradska uprava stvara prividnu sliku o Osijeku u kojemu sve cvijeta, tvrde u Domovinskom pokretu, a građani su, kažu, time svakodnevno bombardirani. Izloženi smo jednoj medijskoj hajci iz radionica HDZ-ove PR službe. Običan građanin bombardiran tim hvalospjevnim baražom medijskim doista bi mogao pomisliti da je tome zaista tako. Međutim, ta demagogija i prodavanje magle je zaista prelilo čašu dobrog ukusa, rekao bih. U Domovinskom pokretu posebno ističu problem ugostitelja koji su, kažu, možda i najviše pogođeni pandemijskom krizom. Gradska uprava, podsjećaju, odbila im je amandmane za COVID potpore i izradu strategije razvoja turizma, ali će na tome i dalje inzistirati. Predlažu i konkretne poteze. Nešto slično imali smo prilike čuti iz Istarske županije, odnosno iz grada Pule, gdje su odlukom o komunalnom redu zapravo omogućeno je ugostiteljima, odnosno zabranjeno je kioscima da prodaju kave ukoliko se sam objekat nalazi manje od 100 metara od ugostiteljskog objekta. Nešto slično mislim da bi bilo vrlo korisno i našim osječkim ugostiteljima. Upravo su oni podnijeli i najveći teret nedavnog adventa u Osijeku, a gradska uprava sve zasluge pripisuje sebi, kažu u Domovinskom pokretu. Svakako je hvale vrijedna ta euforija koja se ovdje pravi među građanima. Ja ju osobno volim, ali Osijek je jednostavno bio najveći grad u konkurenciji. Ja ne znam koji Osječan ne bi lajkao za svoj grad. Čak ću, evo, imam i jedan citat jedne sugrađanke s jednog portala koji zapravo sve govori, onako običan jedan citat, znači, koji kaže: normalno mi je čovjek u mjesto u kojem je rođen, proveo mladost, odrastao, dakako najljepše, pa i kad u njemu nije sve kako bismo htjeli. I zapravo to je slika jednostavno stanja. Kao veliki minus adventa Sobol ističe nedostatak programa događanja, ali i čitav niz organizacijskih manjkavosti. Ponavlja kako najveće zasluge za uspjeh idu ugostiteljima, a vrlo važnim smatra i strateške dokumente u turizmu. Ako nešto radimo, mi moramo znati zbog čega to radimo i gdje s tim želimo biti. Ako je ovo nekakav početak nove vlasti, ok, gradonačelnik HR i pobijedili smo na gradonačelniku HR, ali trebamo znati gdje želimo biti za godinu dana. Već sada trebalo bi početi planirati događanja za sljedeći advent i druge manifestacije, jer samo na takav način možemo imati i koristi od njih privlačenjem i dolaskom turista, zaključuju u Domovinskom pokretu.